Obilježavanje 33. obljetnice utemeljenja jedne od najelitnijih postrojbi pobjedničke hrvatske vojske. Pozivam vas da minutom ponosne hrvatske tišine odamo počast poginulim pripadnicima 9. bojne HOS-a, Rafael, vitez, Boban, svim hrvatskim braniteljima i svima onima koji su ginuli za sveti hrvatski dom od prvog imena Hrvatska. Će poručiti svijeće i zapaliti svijeće pored murala koji će ljudi koji su u srcu nosili ljubav prema našoj domovini legendarnom vojskovođi velike postrojbe Tomasu Krovu i Tomu koji je u našu domovinu stigao kao Irac, a život je položio kao istinski Hrvat